U gradu Mostaru imamo 154 redovna biračka mjesta. Sva biračka mjesta su otvorena na vrijeme, osim dvije lokacije koje su kasnile 10 minuta. Produžit će rad za tih 10 minuta i zatvorit će večeras u 19:10. Za sada sve protiče u redu. U gradu Mostaru pravo glasa imaju 100.045 birača sa biračkog popisa. Za sada nismo dobili nikakav prigovor ili informaciju s terena da na bilo kojem biračkom mjestu ima bilo kakav problem.